koje su prednosti, odnosno koje koristi možemo očekivati od primjene prekidanog posta? Jedna od glavnih prednosti nije mršavljenje, odnosno redukcija kilograma. To dolazi tek na drugom, trećem, četvrtom ili petom mjestu. Glavna i po meni osnovna korist je dovođenje metabolizma i orkestra hormona u red, uštimavanje svog energijskog balansa. Dakle, učenje tijela da postoji vrijeme kada se ne hranimo, kada nema beskonačnog usputnog grickanja, kad taj karneval hranjenja mi zapravo stavimo u red. Izađemo iz tog nekontroliranog meteža, možemo za neke reći cirkusa, gdje je svaka prilika za hranjenje zapravo se iskoristi. Na taj način učimo tijelo, vraćamo na početak da može reći ne, sada ne želim, ne treba i ne moram jesti. To je zapravo jedna od glavnih stresno hranjenje, nesvjesno hranjenje, emotivno hranjenje, jer većina ljudi koji imaju višak kilograma imaju takvu vrstu problema. Stoga je glavni benefit po meni prekidanog posta zapravo dovođenje u red, ali gledamo iz fiziološkog kuta. Drugi benefit očekivani, druga korist od prekidanog posta je postizanje kalorijskog deficita koji bi trebao uroditi onda redukcijom tjelesne mase. Kada sažmemo obroke u 8 sati, mi neumjetno zbog zasićenja probavnog trakta ne možemo jesti puni ručak svakih 2 sata. Većina, doduše, neki mogu. Dakle, na taj način učimo tijelo, pojeli smo nešto, sit sam sada, pojest ću opet obrok u tom prozoru hranjenja nakon 2, 3 ili 4 sata i onda uključujemo tu satnicu, kada zadnji obrok pojedemo, tijelo prisilimo da se reciklira. To je zapravo povratak starim principima prije u predmoderno doba, možemo bilo koju kronološki povijesnu eru odabrati. Koliko je to uspješno i koliko je to zapravo ugrađeno u našu civilizaciju govori i praksa velikih religija, velikih svjetskih vjera, kršćanstvo, islam, budizam i tako dalje. Dakle, sve imaju ugrađeno na neki način prakticiranje posta, koji onda naravno dodatno i obogaćen duhovnim, odnosno vjerskim sadržajima. Tako da čovječanstvo odavno zna za prednosti prekidanog posta i sve što trebamo danas je sjetiti se te bogate tradicije i zapravo je primjenjivati. Deficit kalorijski u tom vremenu nas neće uništiti, neće nam pasti niti imunitet ako primjenjujemo dobnu labav, primjerice 16:8. Ne smije doći do odricanja povrća i voća. Ne bi trebalo doći do pretjerivanja sa mesom i mesnim proizvodima, jer ovo nije keto dijeta, ovo nije proteinska dijeta koja radi na principu začepljivanja sitosti, punjenja sitosti preko granice. Ovo je metoda uravnoteživanja. Kao tako je zapravo dosta uspješna i mnogi zbog toga koriste, zato je i popularna. Dodatna korist je fokus ili osviještenost, mindfulness, količina hrane koju mi zapravo unosimo kroz dnevne obroke. Učimo se uravnoteženosti i učimo se umjerenosti kroz prekidani post. Odlična tehnika. Dakle, ne možemo pojesti sve obroke u 8 sati koji bi stali inače u 7 dana. Na taj način prisiljavamo sebe razmišljati što ćemo pojesti za ručak, što ćemo pojesti za večeru. Osvijestimo ono što jedemo i postižemo fokus na količinu, koji je kada nemamo pravilnog rasporeda, kad imamo slobodu hranjenja, kad, što, gdje god želimo, vrlo teško inače postići. Bez nekog određenog načina kontrole, niti jedna dijeta ili jedan redukcijski sustav
kojim hoćemo smanjiti kilograme ne može uspjeti, neće biti uspješan.